Evo nam ovdje dva zadatka vezana za decimalne brojeve. U pitanju su množenje, a zatim i dijeljenje decimalnih brojeva. Ajmo prvo na množenje. Kaže 1,27 puta 3,6. Šta je bitno za množenje? Množimo kao da su u pitanju prirodni brojevi, kao da piše 127 puta 36, a onda gledamo gdje će biti decimalni zarez. Ajmo da vidimo kako ćemo to obaviti. Znači 1,27 puta 3,6, podvučamo, znači množimo kao da su 127 i 36, 3 puta 7, 21, 1 na 2 pamtim, 3 puta 2, 6 i 2 je 8, 3 puta 1 je 3. Zatim 6 puta 7, 42, postoje šestica desno, ja ću potpisivati desno, naravno mogli smo i obrnuto da množimo, prvo sa šesticom, pa onda sa trojkom, sasvim je svejedno. Rezultat isti. 6 puta 7, 42. Desno potpisujem dvojku i pamtim 4. 6 puta 2 je 12 i onih četvrto je 16. 6 pišem, a 1 pamtim. I 6 puta 1 je 6 i 1 je 7. Saberem. Vidim da nigdje nema zareza, o tako za sad. 2, 1 i 6 je 7. 8 i 7 je 15, 5, a 1. I 3, 1 je 4. E sada kako postavljam zarez? Vidim da u ovom prvom faktoru imam dva decimalna mjesta. To je desno od zareza, znači 27, dvije cifre. A ovdje imam jednu cifru desno od zareza, to je ova šestica. Znači ako su ovdje dvije cifre, a ovdje jedna, ukupno će biti 3 decimale, znači u rezultatu. Kako brojim te decimale? Od desne strane. 2, 7, 5, znači ovdje je zarez, znači ove tri cifre, 5, 7, 2, su stvari te decimale koje sam trebao odrediti. Znači rezultat je 4,572. Hajmo na dijeljenje. 1,25 podijeljeno sa 0,8. Dijelimo isto tako kao što smo i množili, u smislu da ćemo dijeliti kao da dijelimo prirodne brojeve. E sad ovdje pitanje kako ćemo dobiti te prirodne brojeve. Ne bi bilo ispravno napisati dijeljenje 125 podijeljeno sa 8. To bi bilo neispravno. Iz kog razloga? Jer moramo ovdje prvo da gledamo koliko ima decimala. Mi ovdje kod ovog prvog broja, kod dijeljenika, imamo dvije decimale, a kod drugog imamo jednu decimalu, ovu osmicu. Znači to je ovo desno od zareza, te cifre. Šta moramo napraviti? Pa moramo napraviti jednu, da kažem, pretvorbu, odnosno na ovu osmicu dodati nulu, znači gledat kao da piše ovdje 0,80. Zbog čega? Jer moramo imati jednak broj decimalnih mjesta i tek onda pretvoriti u prirodan broj. Znači ne može biti, ako je različit broj decimala, na primjer ovdje imamo dvije, a ovdje jednu, ne možemo to direktno pretvarati, već moramo ovdje dodati, kao da piše tako 0,80, dodati tu još jednu nulu nepostojeću koja se ne vidi, ali se može dodati, i onda napisati dijeljenje 125 podijeljeno sa 80. Znači, ova nula je dodana. Ajmo sada podijelimo. 125 podijeljeno sa 80, jednom ide, 1 puta 80 je 80, oduzmem, znači isto kao prirodne brojeve da dijelim, kad oduzmem to će biti 5 i ovdje 4. I šta sad radim? 45 neće biti ostatak, već ja napravim sljedeće. Dodam nulu, kao što sam i ovdje dodao tu nulu, koja se ne vidi, ali se može dodavati kod decimalnih brojeva, ali sada moram pisati zarez u rezultatu. Znači kada sam u postupku dijeljenja dodao nulu, ja sam automatski morao napisati zarez u rezultatu. I sad nastavljam dalje. 450 podijeljeno sa 80, ovo ide 5 puta, jer je 5 puta 80, 400. Kad oduzmem, bit će mi 50 i opet mogu da dodajem nulu. I sad važno je da ne dodajete sada još zareze, znači u decimalnom broju rezultatu, samo na prvom mjestu, prvi put kad se spusti ova nula, dodaje se zarez. Sad dalje dijelimo normalno. 500 podijeljeno sa 80 ide 6 puta, jer je 6 puta 80, 480. Kad oduzmem, to je 20. Opet dodam nulu. 20 podijeljeno sa 80
ide dva puta, a 2 puta 80 je 160. Ostatak je 40. Dijelim dalje, opet spuštam 0. To je 400, a 400 podijeljeno sa 80 je 5, i 5 puta 80 je 400. Naravno, ovdje više nemamo ostatka, završili smo dijeljenje i konačan rezultat. Prepišemo bukvalno ovako kako smo dobili, 1,5625. Čime su riješena oba zadatka.